Dosta bilo rada na terenu koji smo radili u Feričancima, na kojem će se igrati većini slučajeva. Znači, taktički dio paintballa, neće se igrati speedball. Imamo u planu napraviti još jedan speedball teren, tako da imamo baš svoj teren. A između ostalog, vidi se da naša ekipa, znači naš klub Metkao, stvarno dobro radi i da u ovom dijelu Slavonije pokazuje izuzetne rezultate. Ja sam izuzetno zadovoljan sa svojim klubom koji stvarno funkcionira i sa svojim klubskim timom. Koliki su troškovi organiziranja ovakvog turnira? Pa speedball je inače takozvani bijeli sport. Znači, to je u jednom visokom rangu gdje su troškovi dosta veliki. Tu sad recimo ova organizacija cijelog ovoga terena i ovoga što će se dešavati danas je naravno pod velikim pokroviteljstvom grada Našica. Veliki su troškovi recimo za tako mali klub kao što smo mi za organizaciju jednog takvog događaja tijekom godine. Premda bi mi to radili dva puta godišnje, da pače napravili bi to i u svojem mjestu, znači u Jelisavcu, ali međutim zbog financijskog dijela to je nemoguće, ali pokušavat ćemo na godinu to ipak nekako izorganizirati. Trošak ovoga trenutno ovdje će biti negdje cca 4000 kuna. Pitanje, što je potrebno da se netko, da neko postane član vašeg kluba, uopće da se bavi paintballom? Potrebno je samo da se javi nama, znači Sebastijanu, Placentu ili Igoru ili Žižiju da se javi za članstvo kluba ili jednostavno da nas pronađe. A godine? Pa uz odobrenje roditelja potpisan jedan papir može biti i mlađi od 18 godina. Ali roditelj je potrebno da sudjeluje onda sa tim djetetom koje dolazi na paintball, znači da bude aktivan sa njime zajedno. Ne mora biti u igri, ali da bude pokraj djeteta, da dijete ima neku sigurnost. Da li je bilo do sada nekih ozljeda? Pa ozljede su uglavnom normalne, koji kod svakoga sporta, i to nije ništa strašno. Vidjeli smo, imali smo prilike vidjeti ljudi sa masnicama. Kod paintballa je to normalna stvar. Normalna stvar je da ćete dobiti neku masnicu, jer to je takav sport, jedan adrenalinski sport u kojem ima stvarno puno adrenalina, ali i masnica.